Srpski član i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik saslušan je danas u tužilaštvu BiH zbog slučaja ikona. Potvrđeno je ovo iz tužilaštva. Podsjetimo, slučaj ikona odnosi se na ikonu koju je Dodik poklonio ruskom šefu diplomatije Sergeju Lavrovu, a za koju Ukrajina tvrdi da je ukrajinska. U saopštenju tužilaštva se navodi da više informacija ili detalja ne mogu davati u ovom trenutku. I sam Dodik potvrdio je da je dao izjavu u tužilaštvu. Rekao je da je izjavu dao kao svjedok i da je sva priča o ikoni lažna. Zakon. Ja sam danas išao u tužilaštvo kao svjedok. Tamo nema inkriminisanog djela, nema optužnice, nema pozivanja na član zakona koji je prekršen, nema ničega. Ja sam bio iznenađen kad sam pozvan kao svjedok. Svi moji ljudi iz okruženja su već nešto saslušani. Ovdje se očigledno radi o jednoj spinu koji se pokušava održati ta priča. I najveća priča opet je bilo vrijeme kada ja nisam mogao davati odgovore mnogima koji su lažno tvrdili o tome. Tu je sve čisto, tu nema ničega. Nema nikakvog djela, nema i vidjet ćete da će to na kraju tako biti. Ponovio je Dodik da je priča o ikoni izmišljena. On je istakao da mu nije predočeno nikakvo krivično djelo, optužnica ili slično. Ključni dokaz za to je tvrdnja Interpola koji je odjeljenje u Sarajevu i odjeljenje u Ukrajini da Ukrajina ne potražuje tu ikonu. I što da radimo? Ko je ovo napravio? Bisere Turković. Zašto? Kako? Da li ima zemlja koja na ovako olak način, kroz najviše institucije, to govori sam kakva je ova zemlja. Dakle, smatrao sam da treba da dam izjavu. Vi znate moj stav u tužilaštvu, on se ne mijenja. Pravosuđe je potpuno promašena priča u Bosni i Hercegovini. Izvan je Ustava i tužilaštvo i sud. Ali ja sam smatrao da isključivo iz tih razloga manipulacije treba da odem i da dam izjavu. I moja izjava bila upravo vezana za to. Dajte mi djelo. Dajte mi član zakona, krivičnog zakona, po kojem je to ovdje mene saslušao. Zašto me zaslušavate? Komentarišući pismo koje je visoki predstavnik u BiH Valentin Incko juče uputio rukovodstvu Narodne skupštine Srpske, Dodik je rekao kako je Incko pokazao niske strasti i mržnju prema srpskom narodu, kvalifikujući ga za zločine koji su samo njemu u glavi. I da tako jednu bezočnu laž da iznese, zaista samo može čovjek niskih strasti, kao što je Valentin Incko koji je zaradio ozbiljan novac. Ozbiljan novac vršeći tu dužnost. Imao je nesreću što je Republika Srpska napravila ozbiljan otklon od intervencija međunarodne zajednice, pa time i OHR-a. Oni savršeno dobro znaju da mi nećemo prihvatiti nikako više njihove nametanje odluka. I sada je ovo u fazi, trebalo bi vjerovati takvim ljudima da je zatražio da se recimo naziv škole koji je nosi po nekom zločincu muslimanu Bošnjaku dole u Sarajevu i dalje stoji, da ima određenih i drugih javnih komunalnih objekata koji nose naziv po ljudima koji su počinili zločin u Drugom svjetskom ratu, osuđeni za ratni zločin. Naravno to nije i on se usmjerava samo na jedan narod. Dodik je dodao kako se Incko usmjerava samo na jedan narod, te poručio da kod srpskog naroda ultimatumi najteže prolaze. Istakao je i da ne želi da razmišlja šta Incko na svom odlasku može da uradi i da je za svog mandata u BiH previše nanio zla Srbima, dodvoravajući se muslimanima u Sarajevu.